Sljedeća vrsta dokaza su lingvistička čuda Kur'ana. I to Kur'an ima mnogo različitih vrsta lingvističkih čuda i svaki od tih vrsta ima mnogo različitih primjera koje ja mogu da prezentiram. Evo sad idemo sa prvom vrstom lingvističkih čuda unutar Kur'ana. Znači Kur'an ima nevjerovatnu strukturu poznatu kao prstenasta kompozicija Kur'ana. Da vam pokažemo ovo, prvo ćemo analizirati drugo poglavlje Kur'ana, poznato kao sura Al-Bakra, ovo je najduže poglavlje unutar Kur'ana i ovo poglavlje ima ukupno 286 ajeta ili rečenica, da bolje razumijete, i cijelo poglavlje može se podijeliti u 9 grupa po temama. Znači prva grupa govori o vjeri i nevjerstvu, ova grupa se odražava tačno na temu posljednje grupe ajeta na kraju sure. Onda druga grupa pokriva Božje stvaranje i znanje. Ovo se tačno odražava na temu predposljednje grupe. I treća grupa govori o zakonu datom Izraelčanima i što odražava se na davanje zakona muslimanima u 7. grupi. Četvrta grupa se odnosi na testove Abrahama, to jest Ibrahim a.s., što se tačno odražava na testove muslimana u 6. grupi. Onda tačna sredina, 5. grupa, je centralna tema cijelog poglavlja, promjena smjera muslimanske molitve, okretanje novoj kibli, novi zakon. I pogodite šta se nalazi u samoj srži sure, u centru, tačno u sredini, u 143. ajetu kaže: i učinili smo vas ummetom srednjom nacijom, znači nacijom u sredini, da budete svjedoci nad ljudima. Dakle, tačno u sredini prstena, u samom centru poglavlja, objašnjava nam da nas je učinio srednjim umetom. I svi ovi 9 grupa formira gigantsku prstenastu kompoziciju. Znači, prstenasta kompozicija je struktura kao krug sa centralnim značenjem u sredini. I to možete zamisliti kao da se ogledalo nalazi u sredini između ta dva dijela. Ono što se nalazi u prvoj polovini reflektira ono što se nalazi u drugoj polovini. I možemo ići još i dalje. Unutar ovoga cijelog velikog prstena kojeg se nalazi cijelom poglavlju, nalaze se podprstenovi. Znači prstenovi unutar prstenova. Evo, kao primjer ćemo uzeti 8. grupu. Ona sadrži temu Božjeg stvaranja i znanja. I početak i kraj 8. grupe spominje darivanje i dobrotu. Dok je centralna tema Božja moć i znanje u sredini. I onda možemo ići još i dalje. Ovaj podprsten sadrži još jedan prsten unutar sebe, što je 255. ajet poznat kao ajetul kursija. I ajetul kursija se sastoji od 9 rečenica. Allahu la ilaha illahu al hayyu qayyum, znači prva rečenica, la tahuduhu sinatun wa la neum, druga rečenica i tako dalje. Znači 9 rečenica. Ajmo sad na prvu rečenicu da zašto se analiziramo. Ona završava sa 2 Allahu imena. Koja su imena? Znači al hayyu al qayyum, znači vječni i održavatelj svega. I što je nevjerovatno je da posljednja rečenica, 9. rečenica, ima nešto zajedničkog sa prvom. Znači obje imaju po 2 Allahove imena. Znači 2 u prvoj rečenici i 2 u zadnjoj rečenici. Znači svevišnji i veličanstveni u zadnjoj. Tako da sad vidimo da su one zapravo međusobno povezane. Čak kada biste, na primjer, odlučili da čitate prvu rečenicu pa 9. rečenicu, opet to zvučilo potpuno prirodno kao da čitate redom. I onda se idemo dalje. U drugom ajetu Allah kaže za sebe da ga ne obuzima ni drijemež ni san. Svi znamo kada je drijemež, dolazi kada su umoran. A što je sljedeći korak? Znači sljedeći korak je san. I ovo je druga rečenica. Druga rečenica govori o stvarima koji se dešavaju stvorenjima, a ne stvoritelji. Znači stvorenje se umore, stvorenja počnu da drijemaju i stvorenja zaspu. A onda, koja bi bila pretposljednja rečenica, 8. Da održavanje nebesa i zemlje ga ne umara. I svi znamo kada je neko iscrpljen, što ga hvata? Pospanost. I te dvije rečenice nam daju cjelokupnu sliku. Znači, Allah se ne umara, pa zato ga ne obuzima ni drijemež, a ni san. Onda, 3. i 7. rečenica govore sličnu stvar, da Allah posjeduje sve što je na nebesima i na zemlji. Znači 3. i 7. I onda 4. i 6. naglašavaju da Allah ima potpunu vlast nad nama, da se ništa, apsolutno ništa ne dešava bez njegove dozvole i bez njegove volje. Dakle, 4. i 6. rečenica čine jednu cijelinu. I dakle, dosad ide rečenica 1 sa rečenicom 9, rečenica 2 sa rečenicom 8, rečenica 3 sa rečenicom 7, rečenica 4 sa rečenicom 6 i šta ostaje? Srednja rečenica, 5. Allah kaže, on zna ono što je pred njima i ono što je iza njih. Ajet tačno namijenjen za centar, kao da nam poručuje u smislu, ja znam šta je ispred i znam šta je iza. Stvarno, ko govori na ovakav način? Subhanallah. I sad primijeti, ne samo da ajetul kursi ima svoju vlastitu prstenastu kompoziciju, nego je postavljena unutar još 2 veća prstena, kao dio neke šire koncentrične strukture, što je lingvistički nemoguće za bilo koga gledajući na način kako je Kur'an objavljen poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Sad želim da vam pokažem sljedeću vrstu lingvističkih čuda Kur'ana. Znači, Kur'an također pokazuje kako autor Kur'ana nevjerovatno poznaje druge jezike, znači ne samo arapski, pravi nevjerovatne arapsko-hebrejske simetrične rečenice. Evo prvi primjer. Na početku sure Merjem Allah spominje poslanika Zekariju, ujaka Merjemina, i kaže: ovo je spomen milosti gospodara tvoga prema svom robu Zekeriji.
Primijete igru s riječima ovdje. Ime Zekarija na hebrejskom znači spomen Boga. Kuran koristi arapski jezik da prenese značenje hebrejskog značenja imena. Znači stvarajući savršenu simetriju u tom ajetu. I što zapravo ajet kaže ako prevedemo značenje imena ovdje? Ovo je spomen milosti gospodara tvoga prema svom robu spomenu Boga, kojeg se gospodar sjetio. I evo sad ćemo samo pokazati još jedan primjer. Allah ovdje govori o obitelji Ibrahima, Abrahama, kako obećao poslanstvo toj obitelji, te spominje znači Ibrahimovu ženu. Pa ajet kaže: i njegova žena je stajala pa se nasmijala, pa smo je obradovali Ishakom, a nakon Ishaka Jakubom. U hebrejskom jeziku Isak, Jicak, što znači smijeh, smijanje, a Jakub znači bukvalno onaj koji dolazi nakon. Dakle, Kuran kaže, kad prevedemo njihova imena, i njegova žena je stajala pa se nasmijala, pa smo je obradovali smijehom, a nakon smijeha onim koji dolazi nakon. Subhanallah. Nevjerovatno za nepismenog čovjeka da ovo stvori spontano i da razumije više jezika odjednom. Zamislite inteligenciju, na kojoj frekvenciji njegov mozak mora da bude navijan, da pravi ove simetrije, da razmišlja o značenju riječi na više jezika u isto vrijeme i da zvuči prelijepo i elokventno u isto vrijeme i da zapravo ima značenje, nije neka bezveze rima ili nešto. A znamo da je poslanik bio nepismen, nije znao svoj jezik kako treba, a kamo da radi ove stvari sa drugim jezicima spontano. I također, Kur'an s kojim je poslanik alejhiselam došao jeste najelokventniji govor na arapskom jeziku. I to je bez da gledamo na primjer koji sam ja vama već naveo. I razlog zato što su Arapi u to vrijeme bili poznati upravo po svom savršenom poznavanju arapskog jezika. A Kur'an im je došao kao izazov baš u njihovoj oblasti, kako ne bi mogli reći, mi ne znamo šta je ovo, kako funkcioniše, ovo je nešto strano za nas. I što je fascinantno, najveći pjesnici, poetičari njihovo vrijeme su govorili da je ovo magija. Nazvalo su ga magijom zbog toga koliko je Kur'an bio čudesan. Znamo da samo osoba govori, priča i da zato kažu da je to magija. Mnogi od nas danas ne razumijemo ispravno prirodu i veličanstvenost Kur'ana. Šta je zapravo Kur'an? Zašto kažu da je to čudo koje se nikad neće moći imitirati? Pa zbog toga mi ne shvatamo. Zašto su oni otišli toliko daleko da bi čak rekli da je ovo magija? Nema drugo objašnjenje već da je ovo magija. Jer ti Arapi su bili stručnjaci u oblasti jezika i poezije, pa su ipak to govorili. I oni su u to vrijeme u arapskom jeziku imali prozu, imali su poeziju, imali su pjesništvo i normalni govor, ali Kur'an je posebna kategorija u jeziku. Nije proza, nije poezija, nije običan govor, on je jedinstvena vlastita kategorija. Ne slijedi poznate ritmičke strukture arapskog jezika, već ima svoju vlastitu posebnu način strukture rečenica. Kur'an je također uveo nove stvari u arapski jezik, nove riječi, nove gramatičke strukture i nove kombinacije riječi. I također je koristio već postojeće riječi unutar arapskog jezika na način koji ranije nije bio poznat. Da vam dam metaforu, da vam to pojednostavim. To je kao da ja dođem, sad samo govorim bosanski jezik, koristeći ista slova, ali s potpuno novim gramatičkim strukturama rečenica, koje nikad prije niste vidjeli ni čuli, a ti ipak razumiješ šta govorim. Perfektno razumiješ, kristalno jasno razumiješ šta govorim. Koristim riječ koje nikada ranije niste čuli, ali potpuno kristalno jasno razumijete njihovo značenje. I također uzmam riječ koje već znaš i koristim je na potpuno nov način, a ti potpuno razumiješ to novo značenje. I onda također kombinujem riječi i gramatiku na način s kojim nikad prije nisi se susreo, ali značenje je i dalje kristalno jasno. Evo jako kratki primjer toga. Allah kaže u Kuranu: u ime Allaha milostivog samilosnog. Bismillahirrahmanirrahim. I oba atributa dolazi iz istog korijena, povezano sa milošću. Da li je ikad u bilo kojem jeziku nekoga predstavio u ime kralja velikog, vrlo velikog? Ne vidimo to. Ne uzmate više atributa iz istog korijena i ne stavljate ih zajedno na ovaj način. I ovo nije postalo prije nego što je Kuran došao. I zatim kaže Alhamd. Hamd znači hvala. Ali hvala nikada prije nije korištena sa el, što znači da sva hvala i sva zahvalnost pripada Allahu dželešanu. Arapi nisu koristili ovu gramatiku ni u poeziji ni u govoru prije Kur'ana. Zatim kaže ajet: gospodar, vlasnik sudnjeg dana. Kojem jeziku ljudi kažu vlasnik sata, vlasnik dana, vlasnik sedmice? Vlasništvo nad vremenom je koncept kojem ljudi nikako ne razmišljaju, ali stvoritelj posjeduje sve, uključujući i vrijeme i prostor. I ovi primjer pokazuju čudesnu prirodu Kur'ana, jer autor Kur'ana ne razmišlja ni u kojem smislu kao ljudsko biće, čak i u bosanskom prijevodu, a kamoli u arapskom. Dalje, sljedeća vrsta lingvističkog čuda je Kur'an je jedinstveno očuvan, kao ni jedna knjiga u historiji čovečanstva. Djeca već od 6 godina, čak i slijepa djeca, zapamte cijeli Kur'an od riječi do riječi, bez ikakve greške. Vidio sam i mlađu djecu, na primjer 3 ili 4 godine, kako pamte velike dijelove Kur'ana. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة
ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Ja vam sad mogu navesti 6 ljudi koje ja lično znam u svom životu, koji su naučili napamet cijelu knjigu. 100% precizno, od poglavlja do poglavlja, od rečenice do rečenice, od slova do slova, od zvuka do zvuka, čak način izgovaranja i koliko produžiš izgovaranje svakog slova. I to nisu naučili prijevod naš, originalni Kuran na arapskom jeziku. Tačno one riječi i način izgovaranja kako je poslanik to izgovarao. I svi ljudi koji su današnji hafiz, znači ljudi koji zapamte cijeli Kuran, oni imaju certifikat od svog učitelja koji je također hafiz i certifikat po certifikat učitelja od učitelja od učitelja sve do poslanika Muhammeda a.s. I danas imamo milijone memorizatora i taj lanac memorisanja učitelja i certifikata vodi tačno do poslanika Muhammeda a.s. Garantiramo, nećete naći čak ni jednu jedinu osobu koja je memorisala cijelu Bibliju, na primjer, od početka do kraja. Čak ne govorimo o cijelu Stari i Novi Zavjet, samo Novi Zavjet. Ali Kuran ima milijone i milijone ljudi koje pamte u originalnom arapskom tekstu. Čak ni prijevod ne dolazi u obzir. I to je upravo ono što nam je Allah u Kuranu obećao i ispunio svoje obećanje da će očuvati Kuran i da neće biti korumpiran. I također imam još dokaza da je perfektno očuvan, kao što je matematički matriks koji ćemo pokazati u sljedećem dijelu. Pokazat ću vam perfektnost teksta Kurana i znamo da je iko išta tokom ovih 1400 godina promijenio, ne bi se matematički poklapalo. Dakle, obavezno pogledajte sljedeći segment koji će biti matematička čuda Kurana. I sad kao zadnja vrsta koju ćemo spomenuti lingvističkih čuda, možete primijetili kako je Kuran elokventan. Ako ste ikada stali i slušali Kuran, nekog ko lijepo recitira Kuran, čak kada ga i ne Arapi čuju, neko ko ne priča arapski jezik, često osjećaju nešto posebno. Neki osjećaj da je to drugačiji govor. I kad vam neko govorio sa običnim arapskim, ne biste imali taj isti osjećaj, već osjetite da je nešto specijalno kod ovoga govora. Dakle, sam poslanik nam je uvijek bio dokaz da je islam istina, a zatim Kuran je izazov za čovječanstvo. Allah kaže nevjernicima, ako istinu govorite, dovedite nešto slično Kur'anu i nisu mogli. Zatim dovedite, kaže Allah, dovedite samo 10 sura poput ovi i opet nisu mogli. Zatim dovedite samo jednu moguću suru, znači najkraća sura je jedna jedina linija, da proizvedu išta slično ako istinu govore. I da je ovaj izazov bez veze, vidio toliko različitih ljudi na različitim mjestima iz zeze kako uspješno izvršavaju ovaj izazov. Ali nema, niko nikad u historiji nije ispunio ovaj izazov. Jer prema načinu kako je poslaniku Kur'an dolazio, nekad dođe objava niutko, na primjer u odnosu na nešto se dešava u poslanikovom životu, događaje koji su iznad poslanikove kontrole. Nije mogao da kontroliše šta će se desiti danas, šta će biti desiti sutra, koji će rad biti tad, šta će biti tad. Nekad objava dođe kad neko pita, postavi neko pitanje poslaniku i tako dalje. I onda da u toj brzini da njegov govor uradi sve sljedeće stvari koje ću sada navesti. Istovremeno, šta radi? Donosi sve te kompleksne, nevjerovatne tekstualne strukture. Da kao nepismen čovjek dovede novu kategoriju u jezik, da stvara nove strukture rečenica, nove riječi koje su svima kristalno jasne, arapsko-hebrejske simetrične rečenice, da perfektno koristi riječ, da ima najveću elokvenciju, gdje su najveći lingvisti vremena, nevjernici govorili ovo je magija. Također da prvi stvori sistem za perfektno očuvanje Kur'ana. Niti jedno slovo nije drugačije, a 1600 godina je prošlo. Kur'an je jedina knjiga u historiji čovečanstva za koje se to može reći, a ujedno i čak raznježnih srca i smiri samo što slušaš recitaciju Kur'ana, čak ako ne razumiješ arapski jezik. I da bude toliko elokventan i prijelijep za slušati, da ne smiruje, a on govori o zakonima, šta smiješ raditi, šta ne smiješ raditi, šta smiješ jesti, kako postupati, kako se ponašati, govori o poslanicima, priča priče. A nije kao, na primjer, pjesme i poezije da priča o ljubavi, o strastima, pa da zbog toga nam lijepo slušate. Zamisli da pjevač pjeva o zakonima, ne bi ga niko htio slušati. Ali Kur'an to radi i opet radi nevjerovatne stvari. A onda da nikako ne spominjemo da istovremeno daje toliko mnoga proročanstva u budućnosti, da oživljava mrtvu historiju, govori nam informaciju o prirodi koji tek danas sa modernim naukom saznajemo da su tačne. I onda također sljedeće čudo Kur'ana, kojem ćemo sljedeće pričati, matematičke i numeričke strukture Kur'ana na koje sad prelazimo. I kada ovo cjelokupno sve sagledamo, mi muslimani kada kažemo da je ovaj islam istina od našeg gospodara, od stvoritelja nebesa i zemlje, jednog jedinog, najmoćnijeg svevišnjeg, to znamo sa apsolutnom sigurnošću. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ
كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين